10. februar, negde, oko 18 časova. Ne znam kako vreme. Prvi test je trenuče funke, koja ja uče vodu iz mare i koja je u cisternu od 5.000 litara koja se nalazi na kanonu voćarske kuće, a ona će se nalaziti na krovu. Vetreneča koja će vući vodu. Ovo su buduća tela vetreneča. Evo sad ćemo da demonstriramo. Ako se to vrti ovako, to će da vući vodu. Posto je pravo dosta dugo, posto mislim na nikak onako, sve je bilo na licu mjesta izmišljeni kako rješavati probleme zdravljenja.